Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli natrag na moj kanal Ekstra Scena. Vaš izvor za najnovije vijesti u aktualnim turskim serijama i glumcima. U drugoj sezoni serije Emanet ili fatalna ljubav suočit ćemo se sa dva nova zlikovca. Prvi će biti Aksak, a drugi će biti Jamanova majka. Jamanova majka će neočekivano ući u živote sretne porodice Kerimli i najvjerovatnije će poželjeti novac svojih sinova. Biće gora od Iqbal. I mrzit će Seher, što je prva žena i prava žena njenog sina. Seher je unijela svjetlost u Jamanov život i tu će ovu ženu učiniti ljubomornom na suprugu svoga sina. I ona će htjeti izbaciti Seher iz njihovih života. Ali će biti mnogo važno u sezoni 2. Jer će se otkriti da su Aksak i Jaman polubraća. U ranoj fazi nisu poznati detalji, ali najava dolazi od Ukrajinaca, kojima su sve do sada najave bile istinite. Veliki pozdrav!